Isus Krist je crkvi povjerio posebnu službu koja uključuje moć i autoritet istjerivanja demona. U današnje doba znanosti i tehnologije ne postoji mnogo prostora za nešto nadnaravno. Puno puta psihijatrija ne nalazi rješenje, a znanstvenici nemaju odgovora. Ljudi traže pomoć crkve. U ovoj posebnoj epizodi upoznajemo egzorcista Cezarea Trikvija. Samo u emisiji Svijet očima Vatikana. Veličasni Čezare, hvala vam što ste s nama. Hvala vam na pozivu. Postoji li danas potreba za egzorcizmom? Hvala vam na pozivu. Naravno, mogu reći da je u svijetu porasla potreba za na Naprimjer, ja živim u Švicarskoj, a prošli tjedan sam primio poziv od osobe iz Njemačke, koja želi doći razgovarati sa mnom jer on ne može pronaći egzorcista. U Švicarskoj me ljudi pozivaju iz drugih biskupija jer u njihovoj nema egzorcista. Dolaze mi ljudi iz Italije ili Lozane, blizu Francuske. Kad bi postojalo više svećenika formiranih za ovu službu, ljudi ne bi trebali putovati svijetom u potrezi za svećenikom koji će

Milošću Božjom i silom prilika. Kada sam došao u Rim završiti svoj prvi studij, bio sam zaređen i bio sam pozvan na tečaj egzorcizma. Bila je to od 2004. godina. To mi je od samog početka dalo mogućnost da budem u doticaju s najvažnijim egzorcistima u Rimu, kao što je otac Gabriela Mort, koji je bio veoma poznat u Rimu. Imao sam priliku raditi s njime kroz četiri godine, a bio sam i u doticaju s veličastim Francescom Bamonteom, koji je sadašnji predsjednik Međunarodne udruge egzorcista. Dakle, imao sam priliku biti blizu drugim egzorcistima i to mi je omogućilo da budem dio ove predivne službe. U početku sam samo pomagao, no poslije sam imenovan misionarom u talijanskoj zajednici u Švicarskoj, te sam napustio Rim. Već prvi tjedan kontaktirala me jedna osoba iz Austrije, jer je u današnje vrijeme putem internetu interneta moguće saznati mnogo toga, pa se tako saznalo i za mene. Čovjek koji me je pozvao bio je potreban egzorcizma. Tražio sam dopuštenje mjesnog biskupa koji mi je dodijelio službu egzorciziranja, te je to bio način na koji sam ušao u tu stvarnost na samom početku svoga svečeništva. Kakve osobine mora imati svećenik da bi bio dobar egzorcist? Mislim kako su potrebne razne osobine, a iznad svega potrebne su one koje se tiču obreda egzorcizma. Potreban je pobožan svećenik, čovjek molitve. Potreban je obrazovan svećenik koji dobro poznaje teologiju, ali i psihologiju koja uvelike pomaže. Što više znanja, to bolje. Ono što je neophodno za obred je moralni integritet. Jednom riječju, svećenik mora biti svet čovjek. Kako točno prepoznajete koja je osoba opsjednuta? Ponekad osoba može misliti da je opsjednuta, no kako utvrditi je li osoba opsjednuta ili mentalno nestabilna? To je dobro pitanje jer je upravo to najvažnije po pitanju egzorcizma. To se naziva razumijevanje opsjednutosti, razlučivanje duhova. Dobro poznavanje psihologije, a često i psihijatrije uvelike pomaže svećenicima. So a good knowledge of psychology and a little bit of psy psychiatry, it will help out a lot the priests. So, Pokušat ću vam objasniti dvije stvari. Prva se odnosi na ono što obred poručuje svećeniku, na znakove koje mora tražiti. Postoji pet znakova, a tri se tiču obreda prvi neuobičajena snaga. Navešću primjer. Sjećam se prvog obroda na kojem sam prisustvovao. Muškarac koji je bio opsjednut bio je Francuz. Danas je već oslobođen, Bogu hvala. On mi je pričao kako je zaključio da je opsjednut kada je za vrijeme molitve ušao u trans. Pored njega je bio njegov prijatelj koji je primijetio da nešto nije u redu. Dodirnuo ga je, a opsjednuti ga je primio jednom rukom te ga je mogao podignuti i baciti. To je ljudskoj osobi fizički nemoguće. Tada mu je prijatelj rekao da se nešto neobično događa. Dakle, u pitanju je bila neuobičajena snaga. To je prvi znak. Drugi znak je takozvano poznavanje skrivenih stvari. Na primjer, jednom sam susreo ženu koju sam egzorcizirao u Švicarskoj. Ona je imala viziju kada je primila blagoslov od drugog svećenika. U toj viziji je vidjela kuću svojega oca koja se nalazi u Italiji, a u toj kući je vidjela da se ispod stola nalazi vrećica sa životinskom utrobom. Kada je svećenik završio blagoslov, nazvala je svoju sestru u Italiju u Sori i zamolila ju da pogleda da li se ispod stola nalazi vrećica s iznutricama. Njen brat je pogledao pod stolom, ali nije ništa našao. Potom je tražila da oca pitaju nalazi li se ondje nešto slično. Brat se potom uputio k ocu. kako bi ga pitao nalazi li se u kući nešto slično. On mu je odgovorio kako je dan prije pripremao hranu od iznutrice kako bi nahranio patke. Dakle, ova žena je vidjela nešto što se dogodilo dan ranije u njenoj kući, a bila je udeljena 1100 km. To je nemoguće normalnoj osobi i to je drugi znak. Treći znak je govor mrtvih jezika, aramejskog, grčkog. Na primjer, kada osobe govore arapski jezik, a nisu ga nikada učile, pa čak niti čule. Četvrti znak je bojazan od svetih stvari, na primjer od Euharistije. To je uobičajeno. Ponekad osobe koje su opsjednute ne mogu ući u crkvu, osjećaju se nelagodno, ne žele biti ondje. To se na talijanskom naziva averzione al sacro, odbijanje svetih stvari. To su četiri znaka koje je uvijek na početku potrebno tražiti. Kako možete znati jeste li uspješan egzorcist? Ja znam da sam dobar egzorcist jer to ne činim ja, već Bog. Bog je uvijek uspješan. Svaki blagoslov je plodonosan. Svaki blagoslov osobi daje slobodu, no nažalost ne može svaki egzorcizam osloboditi od nečastivog. Ponekad su potrebne godine, tjedni i mjeseci blagoslova kako bi osoba bila oslobođena. No svećenik je uvijek uspješan jer je Bog uspješan. Uvijek uspješan jer je Bog uspješan da se Broj egzorcizama u Italiji se utrostručio. Je li to slučaj i u drugim državama? Zbog čega se to događa? Možemo reći da broj raste, kao što ste rekli, utrostručio se, barem kada govorimo o Italiji i Švicarskoj, no i u SAD-u raste broj egzorcista. Neke biskupije nemaju svoje egzorciste, no u nekima ih ima i više nego prije. Ako postoji porast broja egzorcista, to znači da postoji potreba za njima. Koliko ljudi koji tvrde da su opsidnuti vam se javlja u jednom tjednu? Budući da živim u malenom selu u Švicarskoj, jedna osoba na tjedan ili svakih desetak dana pokušava stupiti u kontakt zbog opsjednuća. To je mnogo za svećenika koji živi u planinama, a svaki tjedan dolazi četvero ljudi. To je mnogo. Je li za neke ljude dovoljna jedna molitva ili je to duži proces? Uvijek se radi o dužem procesu, o stalnoj molitvi. Koji savjet možete dati pojedincu koji smatra da je opsjednut Što treba činiti? Može biti prijatelj. Takvi ljudi bi trebali otići svečeniku ako su u to u istinu uvjereni. Mjesni svećenik će takvu osobu odvesti kod egzorcista ako ga biskupija ima na raspolaganju. Ako postoje osobe koje ne žele ići k svečeniku, rekao bih im da žive dobar kršćanski život, da idu svake nedelje na misu, da se pričešćuju, a ako to ne mogu potrebno je prvo ispovjediti se, a potom pričestiti. No, važno je svaki dan moliti. U tom slučaju moraju se udaljiti od izvora zla, ne baviti se gatanjem, argium ili imati veze s prodicanjem budućnosti potrebno je biti blizu svjetlosti try to be closer to the light i djeca mogu biti opsjednuta, kako to objašnjavate? Zašto Bog dopušta da se takve stvari događaju nevinoj djeci? Bog je od početka od stvaranja želio da sva intelektualna bića budu slobodna. U suprotnom ne bi bilo moguće voljeti Boga. Ako nisam slobodan voljeti Boga, ako sam obvezan to činiti, znači da nisam slobodan, već sam na to prisiljen. U tom smislu Bog je dopustio djelovanje nečastivog. Možete li objasniti što činite kada je osoba opsjednuta? Sve mora započeti razgovorom i prepoznavanjem znakova koji me upućuju na to je li osoba opsjednuta ili ne. Bitno je znati da li je osoba bila u doticaju s ezoteričnim pojavama ili je prakticirala bilo koju vrstu crne magije. Kada otkrijem da postoje znakovi koji upućuju na opsjednuće, započinjem egzorcizam mogu vam reći da biste bili razočarani kad bih vas pozvao da prisustvujete egzorcizmu jer ne biste vidjeli ljude koji lete naokolo mogli biste čuti uzvike i jezike na kojima ljudi govore jer ponekad znaju biti nervozni no sve ono što se može vidjeti na filmovima kao što su obredi ili egzorcisti je veoma teško da se dogodi u normalnom egzorcizmu ponekad se i takve stvari dogode ali ne svima Četiri elementa koje sam naveo moraju postojati da bi ih započeo egzorcizam u kojem je potrebna ljubičasta štola. Štola predstavlja svećeničku moć koju je Krist povirio crkvi. Ona mora biti dugačka jer u jednom dijelu obreda ju je potrebno staviti na ramena osobe koja je opsjednuta. To je znak sakramentalne moći, svećeničke moći koja silazi na osobu, koja ju obuzima, kako se kaže u samom obredu. Dakle, na početku je potrebno pripremiti štolu i svetu vodu. To je drugi stavak koji je svakako potreban. Svaki svečnik sa svetom vodom provodi egzorcizam. Dakle, to je prva stvar koju radim. Škropim svetom vodom i izričem molitvu. Ako je uz mene prisutno još ljudi, blagosljivljam ih i molim anđele čuvare za zaštitu. Zazivam Boži blagoslov i zaštitu blažene djevice Marije. Na kojem jeziku izgovarate molitve? Uvijek molim na latinskom jeziku. Treći element koji je potreban je raspelo, bilo kakvo raspelo. Svećenik ga može držati u svojim rukama te ga potom položiti na glavu. Ja ga najčešće dam u ruke opsjednutom, jer je to raspelo koje je blagoslovio otac Amort prije nego je preminuo. Jednom sam imao osobu koja je tokom egzorcizma imala bolove u trbuhu. Ne preferiram dodirivati ljude mnogo, pa sam toj osobi rekao neka stavi raspelo na mjesto na kojem osjeća bol. So I tell this person, put the crucifix in the part that you feel the pain, in the belly, in the head, but the person will do it, okay? So I give the crucifix to the person. And... Dakle, tijekom egzorcizma je moguća bol. or it's in the stomach or in the head. Da, ponekad se događa. Najčešće u pitanju bol glave ili trbuha. Ja najčešće imam obje ruke slobodne. Ovo je obred koji je sastavljen 2000. godine, a ovo je posljednja varijanta iz 2013. godine na latinskom jeziku iz Vatikana. Naziva se Ritus Exorcisti Major i započinje ovom molitvom na početku. Tu molitvu započinjem sam, a opsjednutim osobama uvijek kažem da mole iznutra, jer bi u suprotnom osoba iznutra doživjela veliku borbu. Sjećam se jednog čovjeka koji mi je rekao, oče, za vrijeme egzorcizma osjećam kao da se u meni odvija borba, s jedne strane je borba. Bog, a s druge strane nečastivi. Osjećam kako u meni svi demoni počinju vikati i vrištati, to osjećam snagu nečastivog i Boga unutar sebe. Ja sam samo osoba koja to vidi unutar sebe i ja sam molim i svima kažem da mole. Ja koristim jedan od ova dva obreda od kojih je drugi iz 17. stoljeća te je isto tako na latinskom jeziku. Kako odlučite što ćete čitati? je ritual you start with page 1 and you continue. Postoji obred. Jednostavno ga započinjem od početka. Zbog toga sam vam i rekao da biste bili razočarani na egzorcizmu, jer biste željeli vidjeti ne znam što, a ne biste vidjeli ništa. Dakle, obred započinje riječima. Ne remini skaris domine delikta nostra. Ne zaboravi me, ne gledaj moje grijehe, već budi sa mnom pray the Our Father in secret, until et nenos I start, you know, I put blessed Potom dolazi do dijela koji poziva na molitvu oče naša, sve do dijela et nenos dukas in tentacionem, u kojem škropim svetom vodom i svi naprave znak križa u ime oca i sina i duha svetoga. Nakon toga molim ovaj psalam, tada, istog trenutka, opsjednute osobe započnu raditi ovo. Potrebno je samo slijediti obred. Nakon toga čitam, De it demonium obsesum signo crucis, podloži se znaku križa. Imponem extremam partem stolam koleius, stavljam štolu na vrat. Imponem extremam partem stolam kolejus put the extreme part of the stole in her neck. Put it, please. Potom piše kako sljedeći korak svećenik mora izgovarati and contentat in mania con dicat, s velikom vjerom. Taj dio kaže, exorcizamus te omnis imunde spiritus. U nekim trenucima je potrebno napraviti znak križa. Kada izgovaram riječi in pectore, in fronte, et titorum in fronte, usporedno s time radim znak križa. and in, a certain, in certain moments you have these crosses. So mm -hmm. normally you can you can put, while praying this, so I have this right in my in my hand, left in hand. In pectore, in fronte. Exactly, so uh -huh. when it says in pectore, in fronte, et in fronte, I'm reading and I'm praying, so I have to make the sign of the cross in fronte, and then in pectore, I don't go to the pectore, I go here, mm -hmm. okay, but okay. I don't, I don't want problems with anybody, so I do it up here, Kod znakova križa koje radim sam oprezan kako se ne bih doveo u nelagodnu situaciju. I svim egzorcistima preporučam da ne dodiruju mnogo opsjednute. Ako je opsjednuta djevojka, uvijek je bolje da netko bude prisutan sa svečenikom. Neka mole za vrijeme egzorcizma, ja imam grupu starih ljudi od 60 do 70 godina starosti koji su oko mene i mole krunicu ili bilo koju drugu molitvu u tišini. To činim ne samo zbog potrebe molitve, već i zbog toga da budu svjedoci da ne činim ništa loše. They will be around me and they will be praying. Uh, the rosary or Hail mares or whatever they want on silence, they are looking at me, you know, are looking at us, and I want them to be not only to be with me with prayer, but also as testimony and witness that I'm not doing anything is important. Pratite okay. pravila. To the exactly. At the end, you can. Potrebno je mu je postaviti par pitanja kako bi se saznalo kako je opsio osobu. Dakle, uvijek ga da to morate upitati i on uvijek odgovori. Ne uvijek. Sjećam se kada sam govorio in nomine Deus recipimus, u ime Isusa Krista, naređujem ti da mi kažeš svoje ime. Odgovor je bio nikada. U ime Isusa Krista naređujem ti da mi kažeš svoje ime. Ponovno je odgovor bio nikada ti neću reći. U ime Isusa Krista naređujem ti. Odgovorio je maj. Ponekad je ta borba pomalo smiješna. No, opsjednuta osoba ne slača da to ona govori. Ponekad su svjesni, a ponekad ne. Osoba može biti opsjednuta godinama. Da, pitanje je zbog čega opsjednuće može trajati toliko dugo i zbog čega jedan egzorcizam ne može istjerati demona. No, to nije sakrament, već sakramentalna molitva. Crkva mora moliti. Svetost crkve koja je oko osobe i svetost egzorcista su veoma važne stvari, kao i volja osobe da bude uslobođena. Dakle, zbog toga egzorcizam nije toliko učinkovit kao sakrament. U mjestu u kojem živim u Švicarskoj po pitanju ovog problema postoji mnogo nepovjerenja. Ponekad me pitaju jesam li u istinu egzorcist. Jedna mi je prijateljica rekla kako ne vjeruje u nečastivog, ali mene se boji. U tom smislu, otkrio sam da ljudi ne žele vjerovati u postojanje nečastivog, ne žele vjerovati ni u mogućnost njegova postojanja, boje ga se. A egzorcist je most između dobra i zla, između moći Božije i moći nečastivog. U početku, kada još nisam bio egzorcist, odlazio sam s ocem Amortom na egzorcizme i u opsjednutima sam uvijek vidio nešto posebno, nekoga posebnog. Sada kada sam egzorcist, ne vidim ništa posebno. Mi smo normalni ljudi. Što normalniji, to bolji. Morate biti normalni, normalni, normalni. Crkva putem egzorcizma nastavlja milosrdno djelovanje svoga utemeljitelja, gospodina Isusa Krista, koji je nadladao moći nečastivog.